Italija je na najbolji mogući način uzvratila Osijeku za sve poraze u prošlim utakmicama i ponajviše prošlo sezonsko izbacivanje iz kupa u polufinalu. Vinkovčani u crvenoj opremi u svim su elementima igre nadigrali domaće bijelo-plave i zasluženo slavili pobjedu od 3:1. Već u prvoj minuti susreta, točnije u 40. sekundi, ogleda Cibalija je povela nakon dodavanja Bartolovića i udarca Ivana Koledića. Osijek je bio u šoku, nikako bijeli nisu uspjeli povezati igru i odgovoriti Vinkovčanima. U prvom dijelu bilježimo tek udarac Kurtovića u 5. minuti, te pokušaje Peroševića i Ibriksa u samoj završnici prvog poluvremena. Cibalija je djelovala organizirano, složno, no što je malo čudno i puno svježije i odmornije od Osječana. Ipak, u nastavku utakmice u 51. minuti Osijek je izjednačio. Ubacio je Pongračić, a lijepo loptu primio Marko Lešković i onda je pospremio ispod vratara Matkovića. Slavlje Osječana nije dugo trajalo, opet su bijeli u obrani bili odsutni. Ubačaj Muženjaka u 53. minuti završio je na glavi Jakova Puljića, koji je pogodio desnu stranu gola vratara Vargića. Velika je to prednost za Cibaliju, koju Osijek nije uspio dostići do kraja utakmice. Najbliži izjednačenju bio je Zubak u 87. minuti iz lijepo izvedenog slobodnog udarca. Cibalija je točku na i stavila u 90. preko svog najiskusnijeg i najboljeg igrača Mladena Bartolovića. Slavlje Vinkovčana i tuga više od 4000 osječkih navijača. U trećem pokušaju da prođem Osijek u kupu, jednom kao igrač 99. jednom kao trener pomoćni prošle godine i sada kao glavni trener napokon sam uspio, a uz to mi je čast da sam pobjedio. Sad mogu reći kolegu Mršića, kojeg iznimno cijenim kao čovjeka i stručnjaka, koji mi je bio trener prije 15 godina i za kojeg mislim da je jedan od naših najboljih trenera, tako da današnji dan teško da možeš zamisliti što ljepše od toga. Jednim dijelom sam kriv što sam prihvatio možda ovu utakmicu, jer je ona trebala biti u srijedu, ali evo, zahtjevci Balije tražili su da igraju, ja sam bio za to, ali ipak sam dao igračima odluku da odluče šta i kako. Ako je to nekakav razlog, onda ga prihvaćam na sebe. Nije mi jasno da krenemo grumu jagode u prvim minutama gdje imamo pozitivan rezultat, a isto tako poslije značenja 1-1 da praktički Cibalija nije krenula sa centra, a zabila je taj drugi gol. Osijek je u rezultatskoj i igračkoj krizi. Bijelo-plavi za pobjedu ne znaju već 7 susreta, a do kraja jesenske polusezone ostale su još 2 utakmice. U subotu gostovanje kod Slaven Belupa, a onda u gradski vrt dolazi Dinamo.